Kako opstati u poslu? Zasigurno je najčešće pitanje koje si danas postavljaju poduzetnici iz Hrvatske, ali i nama susjednih zemalja. Odgovor na to pitanje potražila je vinkovačka tvrtka Lotus Media, koja tradicionalno organizira konferencije gospodarstvenika s aktualnim i važnim temama. Na ovogodišnjoj 5. regionalnoj konferenciji gospodarstvenika u Vinkovcima pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović sudjelovali su predstavnici 3 resorna ministarstva, lokalne samouprave, poduzetnici i predavači. Na panel diskusiji Jedinstveno EU tržište i neiskorišteni potencijali, pomoćnica ministra poduzetništva i obrta Ana Mandac ocijenila je kako su 2 ključne stvari potrebne za lakši pristup sredstvima iz EU fondova. To su pristup informacijama te snažna, iskrena i otvorena komunikacija. Ja vjerujem da je ovaj panel bio onako dosta konstruktivan. Ja sam istakla tu da su 2 ključne riječi. Jedna od tih je kako dođu do dobre informacije, a druga koja mi se čini još ključnija je zapravo jedna vrlo snažna, iskrena i otvorena komunikacija. Mi unutar ministarstava zaista jako dobro funkcioniramo, jako puno komuniciramo i rezultat te komunikacije jesu otvaranje i pojednostavljivanje nekih natječaja i kroz tu komunikaciju osiguravamo uvjete koji će poduzetnicima biti jednostavni. Pomoćnik ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Dragan Jelić, smatra da se treba što više vremena raditi na terenu i u kontaktima s poduzetnicima i lokalnom upravom, jer će se na taj način najbrže rješavati problemi. Procedura je skraćena, neće projekti padati zato što možda nije koverta kako treba zalijepljena ili što je možda krivi papir poslan. Sve će se tražiti dodatna pojašnjenja i stvarno oni poduzetnici koji budu sve to ispunili moći će dobiti novce. Tu ima preko 800 milijuna kuna, znači trenutno svi koji imaju dobre projekte mogu dobiti od 35 do 45% besplatnih sredstava. Prilikom ih sve zovem da nas prate na stranicama Ministarstva regionalnog razvoja, Ministarstva poduzetništva i da se javljaju na natječaje, jer stvarno smo skinuli administrativne barijere 80%. Druga panel diskusija bila je zapravo upoznavanje s uspješnim poduzetnicima i primjerima dobre prakse. Zanimljivo je bilo čuti na koji su način mali poduzetnici i obrtnici, unatoč svim administrativnim preprekama i globalnoj ekonomskoj krizi, uspjeli opstati i razvijati svoj posao. Važno je biti uporan, ne predavati se, boriti se, nalaziti novo tržište, nove kupce. Postupak je taj sve skupa jedan vrlo kompliciran gdje je od pronaći tržišta, proizvesti, plasirati i u konačnici naplatiti na domaćem tržištu je jako mukotrpan put, ali mislim da se može realizirati. Jako teško, ali je moguće. Naš proizvod je zadržao sve apsolutne karakteristike onog tradicionalnog proizvoda, ali se brzo priprema i rok trajanja mu je produžen na nekih 12 mjeseci, što nam omogućava transport i izvoz, a ujedno je upakovan tako da privuče pažnju potrošaču i kupcu. U trećem dijelu konferencija je okupila eminentne predavače koji gospodarstvenike uče dodatnim poslovnim vještinama kroz poduzetničke impulse i motivirajuće radionice. Što se tiče povjerenja u leadershipu, u prodaji i općenito u nekom biznisu, znači sve nekako počiva na onom povjerenju koje se uspostavlja na osobnoj razini između 2 čovjeka. Znači tu su neki elementi na koje mi vrlo često zaboravljamo i nekako ih zapostavljamo. A to je da svak 2 čovjeka moraju razmijeniti nekakve elemente u komunikaciji, da moraju pokazati jedni prema drugima i brigu i želju da se pomogne, trebaju pokazati nekako povjerenje i da jednostavno iz svega toga nastaje nešto što se zove povjerenje na osobnoj razini. Često čujemo razmišljate izvan okvira, razmišljate izvan kutije, pokreni se, trgni se. A ponekad nam je teško trgnuti se, izaći iz te kutije u kojoj jesmo kad se nalazimo upravo unutra i imamo samo tu jednu perspektivu. A ideja je da bismo vidjeli horizont, da bismo vidjeli šire opcije, mogućnosti i u konačnici uspjeh, da dobijemo i drugu perspektivu. Znači, coaching je struktura, to je proces, metoda, međutim, to je način na koji mi dolazimo do osnaživanja i slobode u konačnici. Kreativnost je jedna od osobina koja je danas nužna za suvremeno funkcioniranje svakog poslovnog čovjeka. Ono što zapravo znači je da se postave takvi procesi i u odlučivanju i u planiranju budućih aktivnosti u firmi koji na neki način
uzimaju elemente iz trendova, uzimaju u obzir elemente kreativnog mišljenja i ono što se događa danas u svijetu i donose dovode do nekakvih novih sistema s kojima se izlazi na tržište. Nikako se ne trebamo bojati problema, zato što mi svi onako želimo neki lagodan život, da nam sve ide po loju, međutim to nije dobro. Ono što je dobro je što ti problemi s kojima se suočavamo, što nas zapravo izgrađuju. Meni je moje iskustvo pokazalo da to neko, recimo iz siromaštva u kojem sam proživio svoje studentske dane, koje me prisililo da počnem raditi, da izgradim onaj neki mentalitet radni i da naučim držati instrukcije, mi je jako pomoglo da postanem danas ono što jesam. Znači, problema se ne trebamo bojati, samo se hrabro s njima trebamo suočiti. Na koncu, važno je reći kako je cjelokupna konferencija ostvarila svoj cilj, jer je kroz sve panele uspjela spojiti gospodarstvenike iz javnog i privatnog sektora s ljudima iz resornih ministarstava. Razmijenjena su iskustva i uspostavljeni kontakti. Opstati na tržištu možemo mijenjajući sebe, svoj mentalni sklop, svoja uvjerenja da se ne može dalje, ali novca ima, novca treba iskoristiti. Zajedno sinergijom, dakle umrežavanjem, razmjenom kontakata i informacija, što je bila svrha ove konferencije, uz predavače koji su nam stvarno dali instant znanje kako upravljati sa sobom, sa ljudima, na koji način možemo kroz dodatne vještine olakšati snalaženje na tržištu. Poručili smo zaključno da se na tržištu može opstati, ali moramo rasti, moramo se mijenjati. Dakle, završili smo s jednim optimizmom, s jednom motivacijom, odlične su reakcije svi koji su tu sudjelovali, tako da sam jako zadovoljna i zahvaljujem se svima koji su pomogli u suradnji i koji su se odazvali na konferenciju.